Prvi njemački trgovački brodovi s vojnim zalihama za napad na Narvik su napustili luke već 3. travnja. Razni tankeri i trgovački brodovi, ukupno njih 35, su slijedili, svi s ciljem da u isto vrijeme dođu i do najbližih i najdaljih luka. Na brodovima nije bila samo oprema, već često i ljudstvo za tu opremu. Primjerice, posade protuzrakoplovnih topova nisu bile dio prvog vala i plovile su na trgovačkim brodovima. Trebali su čekati da vojni brodovi iskrcaju jurišne trupe i onda ih odmah pojačati čim luke budu osigurane. Iznimka je bila tanker Jan Welen, koji je isplovio iz njemačke baze Basis Nord u Murmansku, a koji je trebao čekati u Narviku da napuni njemačke razarače gorivom. Njemački brodovi su tražili danske i norveške pilote za prolaz kroz razne tjesnace, što je izazvalo kašnjenja u predviđenom vremenu prolaska. Promet njemačkih brodova za Narvik ili Sovjetski savez je bio normalna stvar, ali ovi brodovi su bili napunjeni ugljenom, koji je pokrivao otvore za teret. Norvežani su osjetili da nešto nije u redu, budući da većina brodova nije dala da se ispita njihov teret. Međutim, nikakva uzbuna nije podignuta. Ovo je bio kritičan dio operacije, jer su brodovi plovili nezaštićeni protiv moguće intervencije britanskih snaga. Za preživljavanje su se oslanjali isključivo na faktor iznenađenja. Njemci su pretpostavljali da 15 do 20 britanskih podmornica djeluje u ovom operativnom području. Sve njemačke podmornice su poslane u područje operacija. Kad su primili kodnu riječ Harmut, kapetani su otvorili zatvorene omotnice s naredbama. 32 podmornice, uključujući i manje obalne, su preusmjerene iz Atlantika i drugih područja u operativno područje Norveška. To je bila većina od ukupno 48 podmornica s koliko Njemačka raspolagala u tom trenutku. Za iskrcavanje je određeno 6 norveških luka: Oslo, Kristiansand, Egersund, Bergen, Trondheim i Narvik. Originalno su tu bili još i Stavanger i Andalsnes, ali su tijekom planiranja ta iskrcavanja otkazana. I uz angažman čitave Kriegsmarine jednostavno nije bilo dovoljno operativnih brodova i stoga je formirano idućih 6 invazijskih skupina. Grupa 1. 10 razarača koji su prevozili 2000 planinskih trupa pod zapovjedništvom generala Eduarda Dietla za Narvik. Grupa 2. Teška krstarica Admiral Hipper i 4 razarača s 1700 vojnika za Trondheim. Grupa 3. Lake krstarice Keln i Königsberg i 11 manjih brodova sa 1900 vojnika za Bergen. Grupa 4. Laka krstarica Karlsruhe i 8 manjih brodova sa 1100 vojnika za Kristiansand. Grupa 5. Teške krstarice Blicher i Lützow, laka krstarica Emden i 13 manjih brodova s 2000 vojnika za Oslo. I grupa 6. 4 minolovca sa 150 vojnika za Egersund. Bojni krstaši Scharnhorst i Gneisenau su u odvojenoj eskadri pratili grupu 1 i 2 i trebali su pružati zaštitu tim najsjevernijim grupama. Manji brodovi su bili torpiljarke ili čak i drveni minolovci, takozvani Minenraumbote ili R-brodovi. Tipično su bili dugi 30 do 40 metara i težine oko 100 tona, te naoružani topovima od 20 i 37 mm. Brzina im je bila oko 21 čvor, a tijekom rata ih je izgrađeno preko 400. Bili su raspoređeni u grupe 3 do 6 i uloga im je bila da preuzmu vojnike s većih krstarica ili razarača i prevezu ih do same obale, gdje bi se privezali na postojeće dokove i iskrcali vojnike. Svaki je mogao prevesti oko 100 vojnika u jednom putovanju. Teška oprema poput topova, vozila, tenkova i konja se nalazila na trgovačkim brodovima, a vojnici u prvom valu su imali samo oružje koje su mogli nositi sa sobom. Grupa određena za Narvik je nosila dodatne rezerve hrane i streljiva, zato što je zbog udaljenosti bilo neizvjesno kad će pojačanja i opskrba stići. Što se tiče tenkova, radi se o malom broju tenkova Panzer 1 i 3 stara prototipa tenka Neubaufahrzeug, kojima je to bila jedina bitka u kojoj su se ikad našli. Budući da su bili tako slabo oklopljeni da su ih britanske protutenkovske puške probijale bez problema, jasno i zašto. Iskrcavanja su trebala započeti u 4 ujutro, a zajedno s njima predviđen je i desant padobranaca snage jedne bojne. Jedna satnija je bila određena za Dansku, gdje su trebali zauzeti zračnu luku Aalborg i tvrđavu Masnedo, zajedno s mostom Stordstorm. 3 satnije su bile određene za Norvešku. 2 su trebale zauzeti zračnu luku Fornebu pokraj Osla, a 1 zračnu luku Sola kod Stavangera.
Preko ovih zračnih luka bi se odmah uspostavio zračni most koji bi dopremao daljnje pješačke postrojbe, jačine nekoliko bojni i opskrbu potrebnih materijala za zrakoplove, koji bi odmah počeli pomagati njemačko napredovanje kroz Norvešku i pružali zaštitu od britanske kraljevske mornarice. Prvi dan je planirano korištenje oko 500 padobranaca i nakon njih 3000 vojnika transportiranih zrakom na okupirane zračne luke. Luftwaffe je također rasporedila značajne snage od 1000 zrakoplova za podršku operaciji, od čega su pola bili transportni. Eskadrile su imale precizne planove praćenja padobranaca i podrške kopnenim trupama, a određen broj je bio u pripravnosti za napad na mjesta otpora prema potrebi. Dvomotorni lovci Messerschmitt Bf-110 su bili jedini koji su zbog dometa mogli pratiti bombardere prvi dan, dok se ne osposobe zračne luke u Danskoj i oko Osla i Stavangera za djelovanje jednomotornih Bf-109 i Ju-87. Njemačka je u principu imala dominaciju u zraku tijekom cijele kampanje, osim dijela u Narviku i Bergenu koji ćemo posebno obraditi. Kao i obično, planovi su jedno, a stvarnost drugo. U idućem poglavlju ćemo kratko obraditi operaciju Weserübung Jug prije nego što se potpuno posvetimo događanjima u Norveškoj. Okupacija Danske, Weserübung Jug, bila je osmišljena pod istim pretpostavkama kao i napad na Norvešku. To je značilo iznenađenje i ranu okupaciju širokog prostora države kako bi se izazvala rana predaja, nakon čega se pomorske i osobito zračne snage mogu koncentrirati na Norvešku, gdje je očekivan veći otpor i moguća protureakcija saveznika. Uz već spomenutu satniju padobranaca u sjevernoj zračnoj luci Aalborg, na granici su koncentrirane trupe snage 1,5 divizije, a formirano je 5 pomorskih grupa koje su provele iskrcavanja na različitim dijelovima danske obale s elementima još jedne divizije. Tih 5 grupa je bilo sastavljeno kako slijedi. Grupa 7, stari bojni brod Schleswig-Holstein, 2 transporta i 8 manjih brodova koji su iskrcali jedan puk u Korsoru i satniju u Niborgu. Grupa 8, 4 manja broda koja su iskrcala jednu bojnu u Kopenhagenu. Grupa 9, jedan transportni brod i 9 manjih brodova koji su iskrcali jednu satniju u Middelfartu i Fredericiji. Grupa 10, 21 manji brod koji su iskrcali 2 satnije u Esbjergu. Grupa 11, 15 malih brodova koji su iskrcali jednu satniju u Tiboronu. Napadi su se stoga koncentrirali na 2 osi. Jedna, kopnena, je trebala projuriti poluotokom Jutland i spojiti se s padobrancima u Aalborgu. Druga os je bila fokusirana na zauzimanje Kopenhagena, čime bi se Danska prisilila na ranu kapitulaciju. U Kopenhagenu bi se njemačke trupe iskrcale izravno, a prema njemu bi se uputile još 2 kolone iskrcane morem, uz pomoć padobranaca, koji bi otvorili put zauzimanjem tvrđave Masnedo i mosta Storstrom, koji spaja otoke Falster i Zeeland, na kojem se nalazi Kopenhagen. Ova iskrcavanja su započela gotovo istovremeno, između 5 i 7 sati ujutro 9. travnja. Danska vojska, ukupne snage 14.500 vojnika, se nije nalazila na samoj granici. Iako je od pukovnika Ostera zaprimljena vijest o danu i satu napada, Danska nije pripremila obranu kako ne bi antagonizirala i izazivala Njemačku. Vojska je bila obavješena o napadu u nekih 4 sata i 17 minuta ujutro, a već u 4:50 su započeli prvi pogranični sukobi. Izolirani danski položaji, ponekim protutenkovskim topom, su kratko vrijeme pružali otpor njemačkim kolonama. No prisutnost njemačkih tenkova, oklopnih vozila i po potrebi zrakoplovstva uz brojčanu nadmoć je osigurala brzo njemačko napredovanje. Manje danske grupe, obično snage satnije, su nakon kratkog otpora obično bile okružene i zarobljene od strane njemačkih trupa. Mjestimično je bilo žrtava, no uglavnom po nekoliko mrtvih ili ranjenih prije danskog povlačenja ili predaje. U selu Haderslev 400 danaca iz nadolazećih i povlačećih jedinica je organiziralo obranu sela, prilikom čega su uništili 2 njemačka tenka, dok 3. nije pregazio protutenkovski top. Taj top se danas čuva u Danskom ratnom muzeju. Garnizon se predao u 8:15 kad je zaprimljena takva zapovjed. Vojnici iz pomorskih grupa 9, 10 i 11 su bez otpora presjekli poluotok u danskoj pozadini, čime su trupe na granici bile izolirane od prijestolnice. Nakon toga, motorizirane njemačke trupe su brzo okupirale ostatak poluotoka. Padobranci su imali 2 uloge.
Prva grupa, snage jednog voda, odnosno 36 vojnika, se iskrcava u 7 ujutro na zračnu luku Auborg, koju je zauzela bez otpora. Do kraja dana motorizirane trupe su se spojile s padobrancima i odmah je uspostavljen zračni most. Već prvi dan na zračnu luku je sletjelo i poletjelo 200 zrakoplova, uglavnom sa zalihama za norveške zračne luke. U drugoj akciji 3 voda, odnosno 96 vojnika, su spušteni iz 9 zrakoplova Ju-52 i osigurali su most Storstrom i Masnedo, u kojoj su se nalazila samo 3 danska vojnika. Njemci su bili spremni na žestoku bitku, no zauzeli su svoje ciljeve bez otpora. S početkom u 5 ujutro, to je bila prva padobranska operacija u povijesti. Po uspjehu tih operacija, jedna bojna se bez otpora iskrcala na otoku Gedseru. Iskrcali su se uz pomoć lokalnog trajekta, koji su rekvirirali u Warnemundeu kod Rostoka i napunili trupama. Drugi manji brodovi su onda nastavili dovoziti pojačanja. Te trupe su onda mogle jednostavno projuriti do Kopenhagena. Dansko zrakoplovstvo, 4 zastarjele eskadrile u Verolseu kod Kopenhagena je napadnuto iz zraka u 5:25 ujutro i odmah uništeno na tlu. Što se tiče ostalih pomorskih grupa, one su uglavnom obavile svoj posao bez otpora. Grupa 7 se iskrcala u Korsoru i Niborgu, te se odmah pridružila maršu na Kopenhagen. Grupa 9 je zauzela otoke koji spajaju Jutland i otok Finn. To ostavlja grupu 8 koja je imala zadaću zauzeti Kopenhagen. Na minopolagaču Hannestadt, pregrađenom putničkom brodu, se nalazila čitava bojna njemačko pješaštvo, a brod su pratili ledolomac Štetin i 2 patrolna broda. U 4:20 su uplovili u Kopenhagen sa istaknutim njemačkim zastavama. Kopnena baterija u Fort Middelgrundu je htjela otvoriti paljbu, ali ročnici nisu znali kako napuniti top koji se nalazio u njoj. Bojna je brzo i bez otpora zauzela Kastellet, sjedište danske vojske u Kopenhagenu, gdje je zarobljeno 70 vojnika, i krenuli su prema palači Amalienborg. Tu im je otpor pružila satnija kraljevske garde koja se pripremila za bitku i pojačanje iz drugih vojarni koja su uskoro počela pristizati. Time su kupili vrijeme danskoj kraljevskoj obitelji za povlačenje, koji oni, međutim, nisu htjeli iskoristiti zato što je kraljica bila u 9. mjesecu trudnoće. Stoga danska vlada u izgnanstvu, slična Češkoj ili Poljskoj, nije nikad organizirana. Kraljevska garda se spremala za protunapad i bili su uvjereni da mogu uništiti iskrcane Njemce koji su se utvrdili u Kastelletu. Grad su nadlijetali njemački bombarderi koji su bacali letke kojima pozivaju na predaju, takozvane oprop letke. Letci su očito bili improvizirani u zadnji trenutak, budući da su gramatički bili pogrešni. Iako se danski glavni zapovjednik general Prior spremao na obranu prijestolnice, ostatak vlade je bio za predaju, koja je proglašena u 8:34. Zanimljivo, jedna danska satnija u Roskildeu je smatrala da je predaja donesena pod prisilom, te se ukrcala na lokalni trajekt i zaplovila u Švedsku s namjerom da nastavi otpor od tamo. 1943. godine je tamo uspostavljena danska brigada, sastavljena od Danaca koji su izbjegli tijekom rata, uključujući 750 Židova. Ta brigada je nakon rata bila osnova moderne danske vojske. Norveška vojska u Švedskoj, sastavljena od izbjeglih policajaca i vojnika, je imala 15.000 vojnika. Obje jedinice nisu sudjelovale u ratnim operacijama. Otpor danske vojske je stoga trajao oko 4 sata. Točni gubici nisu poznati, no radi se oko 20 poginulih i isti toliki broj ranjenih na obje strane. Zbog rane predaje, Danskoj je dopušteno da nastavi svoju civilnu vlast i čak zadrži vojsku snage 3200 vojnika, a rasni zakoni se dugo nisu primjenjivali na danskom teritoriju. To se promijenilo tijekom rata kako je otpor postajao oštriji, a time i njemačke protumjere, naročito nakon 1943. godine. Danski teritorij Island je okupiran od strane Velike Britanije 10. travnja, a 12. travnja su okupirani Farski otoci. Grenland je pak već 9. travnja zatražio američku zaštitu, te otok tretiran kao američki protektorat. SAD je odmah sagradio niz vojnih baza na njemu, a otok je bio poprište manjih bitaka između američkih i njemačkih vojnika u njemačkim meteorološkim stanicama, koje su prikupljale podatke o vremenu potrebne njemačkom zrakoplovstvu i podmornicama u Atlantiku. Na taj način je završena operacija Weserübung Sud, a sad je vrijeme da pogledamo što se događalo sjevernije na glavnom bojištu u Norveškoj.
Kako su njemački časnici pretpostavljali, transportni brodovi su bili izuzetno ranjivi na britansko presretanje. Naročito s obzirom na britansko miniranje norveških voda, koje je podrazumijevao velik angažman kraljevske mornarice. Njemci, međutim, nisu znali za tu aktivnost unaprijed. Prvi kontakt s njemačkim ratnim brodovima je ostvaren već 7. travnja ujutro. Iako je Luftwaffe potjerala 2 izviđačka zrakoplova Hudson, oni su ipak javili da 3 njemačka bojna broda plove za Norvešku. Bilo je to eskadra sa Scharnhorstom, Gneisenauom, admiralom Hipperom i 14 razarača. 10 bombardera Blenheim je napalo eskadru, koncentrirajući se na najzapadniji brod, krstarica admiral Hipper. 45 bombi od 125 kg je palo daleko od njemačkih brodova. No Britanci i dalje nisu imali pojma da se radi o invaziji, već su smatrali da se radi o jednom od mnogobrojnih pokušaja proboja u Atlantiku. Admiral Lutyens na Scharnhorstu nije obaviješten o isplovljavanju britanske flote. Britanske snage za operaciju Wilfrid isplovile su tijekom 7. travnja isto kad i njemački ratni brodovi za Narvik. Domovinska flota s 2 bojna broda, Rodney i Valiant, bojnim krstašem Renown, 3 lake krstarice i 12 razarača je pokrivala snage koje su trebale položiti mine. 1 krstarica i 2 razarača su bili francuski. Kasnije, 7. je isplovila dodatna eskadra od 2 lake krstarice i 4 razarača, a 8. travnja još jedna s 4 teške krstarice i 6 razarača. Eskadre minopolagača su se sastojale od dodatnih razarača, jedna od 8, a druga od 4 broda. Mine su trebale biti položene kod Westfjordena na ulazu u Narvik, te južno kod Strandlandeta iznad Bergena. Postala je eskadra od 3 razarača koja je polagala lažno minsko polje kod Kristiansunda, odnosno bacala je prazne bačve u more i upozoravala brodove da je to minsko polje. Popodne i navečer tog istog 7. travnja vremenske prilike su se pogoršavale. Do ponoći je stanje mora bilo na razini 9, s niskim oblacima i kišom. Njemačka eskadra, koja je očito bila otkrivena na putu prema Narviku, se bojala britanskog presretanja s mora i zraka, i stoga im je loše vrijeme bilo olakšanje. Također su htjeli što prije proći Bergen i Trondheim kako bi se udaljili od britanskih zrakoplova, u čega je brzina povećana na 26 čvorova. No, to nije bilo bez posljedica. Velike jedinice, Scharnhorst, Gneisenau i admiral Hipper su se uspješno nosili s višemetarskim valovima. No razarači tip 34 i 36 su jako patili. Ti brodovi su bili dizajnirani s previše oružja na premalenom trupu, zbog čega su bili nestabilni. Valovi su nailazili bočno, što je otežavalo pravocrtnu plovidbu. Također su bili prepunjeni vojnicima ispod palube koji nisu navikli na ovakve vremenske uvjete. Većina je razvila morsku bolest i povraćala je dok su razarači uranjali i izranjali iz valova, u snažne bočne trzaje koji su bacali vojnike svuda po potpalublju. Razarači su se naginjali i po 45 stupnjeva prije naglog ispravljanja. Bilo je polomljenih udova i glava, te je medicinsko osoblje stalno bilo u intervencijama. Oprema se sve više kvarila, te se primjerice na admiralu Hipperu električni motor za kormilo pregrijao uslijed previše prilagodbi smjera kretanja u prekratkom razdoblju. Razaraču Z-21 Wilhelm Heidkamp je jedan osobito velik val ušao u strojarnicu kroz dimnjak i ugasio ju, što je izazvalo gubitak struje i svjetla u dijelu broda. Oprema na palubi, čak i dubinske mine, je bila otkinuta, zbog čega su se događale i eksplozije u brazdama brodova. Usprkos predostrožnosti, u moru su završavali i ljudi, koje se više nije moglo spasiti. Barem 10 ih je nestalo ove i iduće 2 noći. Brzina je s vremena na vrijeme smanjena na 22, pa opet dizana na 26 čvorova, što razarači nisu mogli pratiti u ovakvim uvjetima. To je izazvalo rasipanje formacije. Dok su grupa 1 i 2 plovile u takvim uvjetima prema Narviku i Trondheimu, isto večer u Njemačkoj su se vojnici ukrcavali na preostale ratne brodove grupe 3. Laka krstarica Keln je primila 640 vojnika, a Königsberg 735. Manji pomoćni brodovi Bremze i Karl Peters, te torpedni čamci Leopard i Wolf, su ukrcali preostalih 400, te je tako 1900 vojnika krenulo u noći tog istog 7. travnja prema Bergenu. Grupa 4 je krenula za Kristiansand 8. travnja ujutro, predvođena lakom krstaricom Karlsruhe s ukupno 1070 vojnika. Njihova oprema, kao i oprema drugih grupa, dakle haubice, protuzrakoplovni i ostali topovi, vozila, konji, streljivo i gorivo, se nalazila na trgovačkim brodovima koji su već bili na pučini.
Iduća je isplovila grupa 6, sastavljena od minopolagača prema Egersundu. Zadnja njemačka eskadra koja je isplovila je bila grupa 5 za Oslo, predvođena potpuno novom teškom krstaricom Blicher, koja je dovršena tek prije 20 dana, bez prilike da isproba svoje glavne topove ili torpeda. Brojne procedure, poput kontrole štete ili evakuacije, nisu stigle biti uvježbane. Zbog tajnosti oko konačnog odredišta, vježbovno streljivo na Blicheru nije iskrcano, već je borbeno slagano povrh njega. Kad je došla vojska i počela ukrcavati svoje streljivo, nekih 30 tona, nastaje stanoviti kaos budući da su skladišta bila puna. Stoga je ono raspoređeno gdje god se našlo mjesta na brodu, što znači da su hodnici i prostorije bile pune bojevog streljiva. Čak su i pojasevi za spašavanje stigli kasno i bili samo obješeni uz ogradu na palubi. Za razliku od toga, na krstarici Admiral Hipper sav dodatan eksploziv je stavljen u magazine, a višak iza oklopnog pojasa. Te je svaki ukrcani vojnik dobio svoj pojas za spašavanje. U eskadri je bila i laka krstarica Emden, najstarija i najmanja od lakih krstarica Kriegsmarine. Lutzow, teška krstarica klase Deutschland, koja je upravo i nosila to ime do prije 6 mjeseci, je trebala izaći u krstarenje Atlantikom, no nedovršeni remont koji joj je ograničio brzinu na 21 čvor je značilo da je u posljednji trenutak ipak priključena eskadri 5, koja je imala samo kratak put do Osla, za što se smatralo da je Lutzow dovoljno osposobljen. 2200 vojnika se ukrcalo na te i manje brodove. 822 vojnika su bila na Blicheru, 610 na Emdenu, 450 na Lutzowu, te po 100 na 3 minopolagača Möwe, Albatros i Kontor. Eskadra je isplovila ujutro 8. travnja. Stoga su dan prije početka invazije, Wesertaga, sve njemačke eskadre bile na pučini. General von Falkenhorst je premjestio svoj stožer iz Berlina u hotel Esplanada u Hamburgu. Dok su brodovi bili na pučini i opterećeni vojnicima, u najranjivijoj fazi operacije započeo je rat živaca u njemačkom zapovjedništvu. 7. travnja je bila nedjelja i zapovjednik kraljevske mornarice, admiral Dudley Pound, bio je na ladanjskom imanju Mountbatten gdje je lovio losose i u zapovjedništvo je došao tek u 8 sati navečer. Iako su različite britanske eskadre isplovljavale čitav dan, a njemački brodovi bili napadnuti iz zraka, te iako su postojala ograničena izvješća o njemačkim pripremama za isplovljavanje, nitko u britanskom obavještajnom sustavu niti zapovjedništvu nije smatrao da se radi o invaziji. Njemačke mjere tajnosti su bile u potpunosti uspješne. Za detektirane njemačke teške jedinice na pučini se smatralo da su u još jednom pokušaju proboja u Atlantik, te da su postojeće mjere i snage, prvenstveno rodni Repulse i Valiant, uz brojne krstarice i razarače, dovoljne da se to spriječi. U zoru 8. travnja se najveća britanska eskadra približila Bergenu, no njemačke snage za Trondheim i Narvik su kroz taj prostor već prošle tijekom noći. Nosač Furious je isplovio tek idući dan kasno popodne. To isto jutro 8. travnja započelo je i polaganje mina u Westfjordenu kod Narvika. Norveški pomoćni ratni brod Sirijan je presreo 8 britanskih razarača u norveškim teritorijalnim vodama, no mogao je samo javiti svom zapovjedništvu da je obalna ruta uz norvešku obalu minirana, te da brodovi moraju skrenuti u međunarodne vode da bi izbjegle mine. Britanski i francuski vojni atašeji su se u Oslu nalazili baš u zgradi norveške mornarice, te su pozvani na hitan sastanak. Na njemu su britanski admiral Boyce i francuski kapetan fregate isporučili memorandum. U njemu je opisano da su saveznici prisiljeni djelovati zbog njemačkog učestalog kršenja norveške neutralnosti. Time su Britanci prvi oružano narušili norvešku neutralnost jer, iako su njemački brodovi bili na pučini, još nisu ušli u norveške vode niti započeli borbena djelovanja. Norveškom zapovjedništvu je dostavljena karta 2 položena minska polja i 1 simuliranog, a iste karte su dostavljene i norveškim ratnim brodovima koji su presreli britanske.
Drugo minsko polje kod Štandleta, međutim, nije nikad položeno, budući da su razarači koji su pratili minopolagače bili opozvani kako bi se pridružili u lovu na njemačke brodove napadnute iz zraka. Britanski razarači su u Westfjordenu ostali uz minsko polje da obavještavaju trgovačke brodove o opasnosti, a računali su da će norveški preuzeti tu dužnost u budućnosti. Norveškim brodovima koji su stajali uz britanske je naređeno da snažno protestiraju. Naravno, zavladao je strah od njemačke odmazde. Norvežani naravno nisu znali da je invazija njihove države već u tijeku. Njemci su iz prisluškivanja radio prometa saznali za minska polja i iz političke perspektive tajming teško da je mogao biti bolji. Britanci su prvi narušili norveški suverenitet i Njemci su imali savršenu izliku za svoju mirovnu operaciju u Norveškoj. Prvi hici na otvorenom moru su ispaljeni taj dan, a uskoro će čitava norveška obala biti poprištem strahovitog sukoba. Prve žrtve će pasti ispred Trondheima. Oluja je u noći sa 7. na 8. travanj rasula njemačke, ali i britanske razarače. U 4:30 ujutro 8. travnja u gustoj magli razarač Glowworm je pokušavao naći bojni krstaš Renown, od kojeg se odvojio kad je izgubio člana posade kojeg je oluja odnijela s palube tijekom noći i kojeg je pokušavao pronaći i spasiti. Iznenada je ugledao siluetu razarača koji je signalizirao da se radi o švedskom razaraču Göteborg. To nije imalo nikakvog smisla na otvorenom moru ispred Trondheima, zbog čega je britanski brod otvorio paljbu. Protivnički razarač se brzo udaljio u magli. Bio je to njemački razarač Z-18 Hans Ludemann, koji je također tražio svoju eskadru i krstaricu Admiral Hipper. Njemački razarač je prvi ugledao britanski, no usprkos taktičkom iznenađenju, zapovjednik treće eskadre razarača Hans Joachim Gadov je znao da je glavni njemački cilj u tom trenutku bio iskrcati kopnene trupe u Norvešku i da je svaka borba neprihvatljiv rizik. No drugi njemački razarač, Z-11 Bernd von Arnim, je iznenada naletio iz magle i otvorio paljbu na Glowworm. Oba razarača, a osobito njemački, su se jako valjali u teškom moru. Njemački razarač je imao 5 topova od 127 mm, a britanski 4 od 120 mm. No Glowworm je bio stabilniji i kako su se oba broda valjala u teškom moru, Njemci nisu mogli realizirati svoju premoć i britanski razarač je prvi postigao 2 pogotka. Von Arnim se počeo povlačiti u smjeru glavne njemačke eskadre, a Lutyens je poslao krstaricu Admiral Hipper da spasi svoj razarač. Njoj su se pridružila i 4 razarača druge eskadre, no Z-5 Paul Jacobi je pogodio val koji ga je nagnuo 55 stupnjeva, ugasio plamen u bojlerima i otpuhao 5 ljudi s palube. Razarači očito nisu mogli razviti punu brzinu u ovim uvjetima i Admiral Hipper se samostalno udaljio velikom brzinom u smjeru von Arnima. Glowworm je također slao signale britanskom zapovjedništvu o svom položaju, te su Renown i nekoliko drugih brodova krenuli prema mjestu kontakta, no bili su predaleko da bi stigli na vrijeme. Otkrivanje njemačkih brodova ovako sjeverno je također neugodno iznenadilo britansko zapovjedništvo, jer je značilo da je njemačka eskadra izbjegla glavne britanske snage poslane da ih presretnu južnije, oko Bergena. U 10 sati Hipper se prvo mimoišao s Ludemanom, a onda i uočio Glowworm u magli. Paljba je otvorena na 8,5 km. Teški vremenski uvjeti se otežavali ciljanje i punjenje, no 4. plotun je uspio postići prvi pogodak na Glowworm. Britanski razarač se pokušao sakriti u dimnoj zavjesi, no njemački brod ga je pratio na radaru i slijedio, cijelo vrijeme držeći pramac prema njemu kako bi smanjio rizik od pogotka torpedima. Uskoro su postignuti daljnji pogodci glavnim i sekundarnim topovima, te je paluba razarača uskoro bila hrpa savijenog metala. U takvim očajničkim uvjetima nekoliko torpeda je lansirano na vrlo kratkom dometu od 800 metara, no Hipper je bio spreman na to i uspješno ih je izbjegao, iako posljednji za samo nekoliko metara. Njemci su vidjeli 4 torpeda, no na fotografijama se vide prazne cijevi, čega je jasno da ih je lansirano svih 10. Razarač je sad bio u dometu njemačkih malokalibarskih topova koji su uništavali ono što je preostalo od palube razarača. U tom trenutku britanski razarač je napravio okret prema njemačkom brodu i zabio se pramcem u njemačku krstaricu.
Pogodio je pramac iza sidra te je nastavio grebati trup prema krmi u dužini od 35 metara. 500 tona mora je prodrlo u njemački brod, no nije bio oštećen ispod morske površine niti u opasnosti da potone. Nekoliko mornara na protuzrakoplovnim topovima u otvorenim ležištima je palo u more. Britanski razarač je međutim bio ozbiljno oštećen. Pogon se ugasio i razarač se prevrtao u plamenu, tako da su Njemci obustavili paljbu, dok ga je posada napuštala. Iako su dodatni britanski brodovi mogli naići u bilo koji trenutak, kapetan Heye na Hiperu je zaustavio strojeve i čitav sat vremena spašavao preživjele. Britanski kapetan Rope je bio u moru sa svojim mornarima, no nije imao snage da se drži za uže kojim su ga Njemci dizali zbog broda. 40 Britanaca je spašeno od ukupno 149 članova posade. Budući da je većina posade i časnika na britanskom razaraču poginula, teško je točno rekonstruirati događaje. No uspoređujući izjave preživjelih i njemačke izjave, čini se da je sudar više bio nesretan slučaj nego namjerni herojski manevar. Zapovjed s njemačkog mosta o skretanju udesno je kasnila u izvršavanju zbog jakih valova, a Britanci tvrde da se razaračem nije moglo upravljati zbog nanesene štete. Stoga se čini da je sudar ipak bio plod slučajnosti. Kapetan Heye je pisao Britancima preko neutralnog crvenog križa o hrabrosti koju je pokazao kapetan Gerard Rope, koji je nakon rata, kad su britanski zarobljenici vraćeni i dali svoja svjedočanstva o bitci, posthumno odlikovan Viktorijnim križem. To je prilično jedinstven slučaj u modernoj ratnoj povijesti da se odlikovanje dodijeli, između ostalog, i na preporuku protivničkog zapovjednika poslanu tijekom ratnih zbivanja. Njemačka eskadra je i onako bila blizu točke razdvajanja, tako da se Hiper nije niti pokušavao vratiti do Scharnhorsta i Gneisenaua, već je prikupio svoje razarače i kružio dok nije došlo vrijeme za napad na Trondheim iduće jutro. Britanski razarač Hostile je također bio blizu i ugledao je Hipera koji se brzo izgubio u kišnom oblaku, te daljnjeg kontakta nije bilo. Scharnhorst i Gneisenau su sa 9 razarača nastavili put sjeverno za Narvik u smjeru u kojem se nalazio Renown sa svojim razaračima. Njemački razarač Erich Giese se izgubio u magli i putovao je samostalno prema sjeveru. Britansko zrakoplovstvo ih je otkrilo oko 2 sata popodne na sjevernom kursu. No osim Glowworma i nakratko Hostila, niti jedan drugi britanski brod taj dan nije uspio uspostaviti kontakt s njemačkim brodovima. Britanskim zapovjednicima je pak bilo jasno da ovo nije klasična operacija proboja u Atlantik, jer se u njoj razarači ne bi nalazili ovako sjeverno, blizu točke bez povratka što se tiče goriva i povratka u njemačke luke. Konačna potvrda će stići uskoro uslijed događanja malo južnije. 20-ak njemačkih teretnih brodova je već ranije krenulo prema svojim odredištima na norveškoj obali. Plovili su pojedinačno i pod stranim zastavama i do 8. travnja nisu detektirani niti su izazvali sumnju. Jedan od takvih brodova je bio Rio de Janeiro. Taj brod je bio natovaren s 4 protuzrakoplovna topa od 105 mm, 6 od 20 mm, 73 konja, 71 vozilom, 292 tone ostalih zaliha te 313 uniformiranih vojnika. Nakon što vojnici s raznih brodova zauzmu norveške luke, brodovi poput Rio de Janeira bi trebali pristati isti ili idući dan i iskrcati svoju tešku opremu koju nije bilo moguće prevesti na palubama ratnih i naročito manjih brodova u prvom valu. No, ujutro 8. travnja Rio de Janeiro je naletio na poljsku podmornicu Orzel koja je djelovala u okviru britanske mornarice. Podmornica je izronila i naredila brodu da stane, na što je kapetan Rio de Janeira ubrzao. Zaustavio se nakon baraže granata stopa na palubi Orzela. Usprkos upozorenju da će torpedo biti ispaljen, nitko se nije evakuirao s njemačkog broda. U 11:45 kapetan Grudzinski je ispalio torpedo koji je pogodio sredinu broda. Plamen i dim su obavili brod, a paluba je oživjela sa stotinama vojnika u sivim uniformama koji su skakali u more. 2 norveška ribarska broda su priskočila u pomoć dok je Orzel lansirao i drugi torpedo koji je otkinuo pramac broda, nakon čega se udaljila. Norveški razarač Odin se pridružio spašavanju preživjelih.
Oko 180 vojnika i mornara se utopilo kao i svi konji, a 150 ih je spašeno na norveškim brodovima. Zapovjedniku policije iz Kristiansanda je odmah bilo jasno da utopljenici u uniformama znače samo jednu stvar. Uostalom, i sami časnici su mu rekli da su na putu za Bergen da pomognu Norvežanima protiv savezničke invazije. Oslo je odmah obaviješten, no časnik u zapovjedništvu norveške mornarice mu nije vjerovao i uputio ga je na vojsku budući da su utopljenici već bili na norveškom tlu. General Liljedal također nije vidio razlog da intervenira. Nakon 2 sata telefoniranja, zapovjednik policije je uspio doći do ureda premijera koji je upitao vojsku i mornaricu što se događa. No, oni su bili posve zaokupirani britanskim minskim poljima i nitko nije imao namjeru reagirati na 150 vojnika Wehrmachta koji su već bili na norveškom tlu, čak niti nakon pisanih izvješća koja su navečer stigla u Ministarstva obrane i vanjskih poslova. Nije podignuta razina uzbune niti je provedena hitna mobilizacija. U posve nevjerojatnom scenariju, norveški obavještajni, vojni i politički sustav je izignorirao 150 njemačkih vojnika na svom tlu, najjasniji znak njemačke invazije koji je mogao postojati. U bizarnoj slučajnosti, izvješće sa Orzela, iako uredno poslano, nije zaprimljeno niti u britanskom admiralitetu. Tako ni Britanci nisu dobili taj jasan signal njemačkih namjera. Istovremeno i malo istočno, britanska podmornica Trident je zaustavila i kasnije torpedirala njemački neoznačeni tanker Stedingen koji je nosio gorivo za zrakoplove u Stavangeru. Posada je imala dovoljno vremena za iskrcati se i kapetan je zarobljen, no nije imao uvid u šire njemačke operacije. Kreta, još jedan njemački opskrbni brod, je pobjegao Tridentu u norveške teritorijalne vode. Nešto kasnije, iza 15 sati, njemačka grupa 3 s lakim krstaricama Keln i Königsberg je ispred Kristiansanda zamalo naletjela na britanske krstarice Galatea i Aretusa, koje su se povukle kad je došla naredba da se pridruže glavnoj britanskoj floti. Da su britanske krstarice i razarači ostali na mjestu patrole, sigurno bi se dogodila bitka iz koje bi se njemačke krstarice natovarene stotinama vojnika morale povući. I ovako su bili samo 100-tinjak kilometara jedni od drugih. Napad na Bergen je mogao početi kako je planirano, u zoru 9. travnja. Grupa 4 je imala bliže odredište u Kristiansandu do kojeg je došla tijekom noći, te stoga nije imala napetosti tijekom putovanja. Minopolagači koji su nosili njemačke trupe u okviru grupe 6 su također uspjeli doći do svog odredišta u Egersundu bez većih opasnosti putem. No, najnapetije je bilo na dalekom sjeveru prema kojem je grupa 1 nastavila svoj put nakon što se admiral Hipper odvojio za Trondheim. Vremenski uvjeti su na tom području i dalje bili užasni. Razarač Erik Gize je zaostajao za skupinom koju su sačinjavali Scharnhorst, Gneisenau i preostalih 9 razarača. Kako su razarači nakon 2 dana plovidbe potrošili veći dio svog goriva, bili su lagani i stoga još osjetljiviji na oštro more. Njemački vojnici su čitavim putem patili od morske bolesti u unutrašnjosti brodova koji su bili potpuno neprilagođeni ovakvim vremenskim uvjetima. Oko 21 sat 8. travnja razarači su se odvojili od bojnih krstaša i krenuli samostalno prema Narviku. U mrklom mraku gotovo su se zabili u stijene na obali koje su izbjegavali paničnim manevriranjem. Bojni krstaši su plovili prema zapadu nekih 50 km iza Rinauna, čiju su brazdu slijedili bez da su to znali. U Hamburgu je tijekom dana oformljen štab operacije Weserübung i konačno su svi uključeni časnici saznali koji je cilj tajnovito planirane operacije. Upute su konačno pročitane i na njemačkim brodovima. Njemački vojnici i većina časnika, osim onih najviših, su do tada smatrali da idu u prepad na obale Engleske, Škotske ili možda neku egzotičnu destinaciju poput Farskih otoka. Nikome nije palo na pamet da se iskrcavaju u Norveškoj, zemlji o kojoj je malo tko od njih znao nešto više. Upute su dane i njemačkim padobrancima koji su se ukrcavali u svoje zrakoplove te pilotima Luftwaffe koji su se spremali krenuti u akciju idući dan.
Njemačko zapovjedništvo je bilo zadovoljno što su Britanci polaganjem minskih polja dali Njemcima izliku za intervenciju, no polaganje minskih polja je značilo da je barem dio britanske flote uz obale Norveške. S britanske strane, detektiranje njemačkih kapitalnih jedinica iz zraka prethodni dan je bio poziv na akciju i isplovljavanje kapitalnih jedinica domovinske flote. No, nakon promašenog presretanja ispred Bergena, kraljevska mornarica je znala samo da se njemački brodovi nalaze sjeverno. Invazija na Narvik je bila jedna od mogućnosti, no jednako vjerojatna je bila i proboj u Atlantik. Stoga su se eskadre to popodne preusmjeravale. 8 britanskih razarača je povučeno iz Westfjordna ispred Narvika i poslano da se pridruže Rinaunu koji je bio zapadno. Time su Britanci nehotice otvorili put njemačkim razaračima koji su sad mogli ući bez otpora u Narvik. Bojni krstaš Repulse je upućen sjeverno da se pridruži Rinaunu. Također su povlačenjem krstarica iz Kristiansanda otvorili put njemačkoj eskadri 3 za Bergen. Ove odluke su donesene iz neznanja i nedovoljno obavještajnog i izviđačkog rada koji je istina bio otežan olujnim nevremenom. Navečer u 20 sati je admiralitet ipak odlučio pokriti ulaz u Narvik i okrenuti Rinaun, koji je bio usporen razaračima koji, kao i njemački, nisu mogli razviti svoju punu brzinu. No, ta odluka je stigla prekasno da spriječe ulaz njemačkih razarača u fjord. Britanske eskadre kao da su se taj dan izmicale njemačkima. Isplovile su i dodatne snage, krstarice i razarači koji su trebali pratiti interventne snage koje su i dalje bile spremne u Škotskoj prema planu R4. Trupe, ukupno 18.000 vojnika, su bili spremni za njemački odgovor na miniranje norveških voda i već su bili ukrcani na britanske ratne i trgovačke brodove. No, oko podneva je došla zapovjed da se vojnici iskrcaju i krstarice isplove kao ispomoć snagama koje su se već nalazile na moru. Admiral Forbes na Rinaunu je to smatrao greškom budući da je imao dovoljno krstarica za obračun s njemačkom flotom, no nije htio prekinuti radio tišinu i odati svoj položaj Njemcima. Odluku da se vojska iskrca s brodova je izgleda donio Churchill, prvi lord admiraliteta. Ova odluka će imati dalekosežne posljedice u idućim danima. Churchill i Pound su izgleda htjeli maksimizirati pomorske snage i tako spriječiti bilo kakvu njemačku invaziju na Narvik, no budući da je to iz već navedenih razloga propalo, usput su uništili i najbolju šansu za brz odgovor koju su saveznici imali u okviru operacije R4. Admiralitet je oko 20 sati izdao naredbe za formiranje 3 patrolne eskadre, no već u ponoć je promijenio mišljenje i izdane su naredbe za ponovno okupljanje u flotnu formaciju. To je izazvalo konfuziju i preslagivanje snaga u trenutku kad je bilo nužno pokriti široko područje te otkriti i presresti njemačku flotu. U takvom zbunjenom stanju kraljevska mornarica je dočekala 9. travanj, odnosno Wesertag. Sve u svemu, 8. travnja sigurno nije bio dan ponosa za kraljevsku mornaricu i admiralitet. Jedini tko je potencijalno lošije odgovorio na cijelu situaciju je bila norveška vlada. Ona je održala sjednicu 8. travnja u 10 sati kako bi se raspravila britanska intervencija. To je bilo već drugo kršenje norveškog suvereniteta tog proljeća nakon incidenta s Altmarkom. Usprkos želji mornarice da se polože vlastita minska polja i tako zaštite fjordovi, takva odluka nije donesena. Umjesto toga, dogovorena je još jedna oštra diplomatska nota Britancima. Nije pokrenuta mobilizacija, niti su obalne tvrđave stavljene u stanje pripravnosti. Oko 15 sati je došla britanska obavijest o njemačkim ratnim brodovima koji plove moguće prema Narviku. Ni to nije izazvalo norvešku reakciju. Parlament je započeo svoje zasjedanje u 17 sati. Ministar vanjskih poslova Koht je objasnio situaciju i diplomatsku notu koja je poslana. Tijekom sjednice došla je vijest o njemačkim vojnicima koji su spašeni s Rio de Janeira, no na tu obavijest ministra obrane Ljungberga nitko nije reagirao, niti on sam. Rasprava je bila u potpunosti o tome što saveznici žele od Norveške i nitko nije spomenuo mobilizaciju. Sjednica je završila u 21 sat bez zaključka da je zemlja u neposrednoj opasnosti. Obavijesti su nastavile dolaziti. Britanci su poslali telegram o neposrednoj opasnosti za Narvik.
Veleposlanici iz Danske, Švedske i Njemačke su izvještavali o transportnim brodovima koji su isplovili iz njemačkih luka. Budući da nije postojao središnji obavještajni sustav, nitko nije sve te znakove spojio u cjelovitu sliku vojnih događanja. Bilo je časnika koji su zahtijevali akciju, ali vojno zapovjedništvo i politička razina su odlučili ne djelovati. Štoviše, kad je načelnik stožera norveške vojske Hatledal to jutro došao pred ministra obrane Ljungberga sa zahtjevom za mobilizaciju, od njega je zatraženo da prvo napravi analizu troškova mobilizacije. Hatledal je nakon potapanja Rio de Janeira bio siguran da invazija slijedi, no čak i navečer, nakon sjednice parlamenta, ministar obrane Ljungberg mu je prenio da će odluka biti razmotrena na sjednici vlade koja se upravo trebala održati. Ministri su nakon cijelog dana sjednica bili premoreni i ta noćna sjednica nema sačuvani zapisnik. Većina sudionika se slaže da je donesena odluka o ograničenoj mobilizaciji 2 bojne, dok ministar obrane Ljungberg tvrdi da se nikakva odluka o mobilizaciji nije donijela. U svakom slučaju, nitko iz vojske nije dobio obavijest da se ta ograničena mobilizacija provede. Jedina odluka donesena tog dana je bila da se ugase svjetionici južno od Bergena, prenesena u 22 sata. Vjerojatan razlog je bio vjerovanje da će kraljevska mornarica presresti i uništiti bilo kakav njemački napad putem mora. Lokalni zapovjednici obalnih sektora su također dobivali ponešto informacija temeljem kojih su na svoju inicijativu mjestimično podigli spremnost, no to je ovisilo o njihovim karakterima. Čitava Norveška je utonula u miran san, vjerujući da je njihova zemlja za sad sigurna.